Često svoja osjetila uzimamo zdravo za gotovo. Sposobnost da vidimo svijet oko sebe i čujemo zvukove života. Ivan je gluhoslijepa osoba bez ostatka vida i sluha kojem nedostaju te osnovne životne informacije. No veliku potporu pruža mu prevoditelj za gluhoslijepe osobe. Budući da mu je nedavno dijagnosticirana šećerna bolest, dijabetes, Ivan se suočava s izazovima promjene životnog stila. Prevoditelji za gluhoslijepe osobe imaju ključnu ulogu u pružanju podrške prilikom pristupa zdravstvenoj skrbi. Njihova uloga nije samo prenošenje informacija, već i organiziranje pregleda i olakšavanje razumijevanja medicinskih postupaka. Osim toga, oni se moraju dodatno educirati o zdravstvenim temama kako bi pružili kvalitetnu podršku korisnicima. Njihova uloga je ključna u osiguravanju pristupačne i adekvatne zdravstvene skrbi osobama s gluhosljepoćom. Gluhoslijepe osobe imaju pravo na pristupačnu zdravstvenu skrb i dostojanstveno starenje.